Održan je drugi dio dubrovačkog sastanka međunarodnog projekta pod nazivom CAPRAD.net, iza kojeg se krije ublažavanje i upravljanje rizicima na moru i obalnom području Jadransko-Jonske regije. Pokazalo se još jednom da je zapravo sudjelovanje naše županije u ovom projektu putem poziva za kapitalizaciju IPA projekata bilo dobro. Dobit ćemo zaista kvalitetne podatke koji će nam pomoći u očuvanju zaštite okoliša i koji će nas na neki način natjerati da radimo na tome da imamo, osim uz ove dobre alate koje smo omogućili putem europskih projekata, i ljude koji će te alate koristiti. Vrijednost aktivnosti koje provodi Dubrovačko-neretvanska županija iznosi oko 100.000 eura i u 85%-tnom iznosu se financira iz sredstava Europske unije kroz program prekogranične suradnje IPA Adriatic. Institut je kao vanjski suradnik Dubrovačko-neretvanske županije u sklopu projekta CAPRAD.net odradio jedno kratko istraživanje na dvije postaje u županiji, to u estuariju rijeke Neretve i estuariju rijeke Omble. Na tim postajama smo istraživali stanje ovih životnih zajednica, gdje smo nastojali utvrditi situaciju bioraznolikosti. Kvalitetu projekta koji uključuju prekograničnu suradnju prepoznale su i mnoge državne institucije koje su se također odazvale na sudjelovanje u ovom i sličnim projektima. Poznata je izreka, vrijeme i vode ne poznaju granice. Znači, to vam je sasvim jasno. Dakle, upravo ovakvi projekti, kao što su Interreg projekti po definiciji, znači međudržavnu suradnju. Postoji, evo sad ću spomenuti čak jedan poseban ugovor, na primjer u zaštiti od požara, međugraničnoj suradnji, dakle dozvoljeni su čak letovi bez najave ovih hrvatskih kanadera u slučaju pojave požara. Raznovrsna istraživanja mikroorganizama, nadzor na onečišćenjem priobalja i mora, hidrometeorološka platforma, karte potencijalnih klizišta i testiranje otpornosti zgrada na nepovoljne atmosferske utjecaje raznovrsni su ciljevi ovog projekta.